Tipkovnice su još uvijek nezaobilazna komponenta svakog osobnog računala. Danas govorimo o membranskim ili mehaničkim tipkovnicama, a korisnici zaista mogu birati između niza proizvođača Lenovo, HP, Logitech, Razer, Genius, Trust, kao i niza drugih. Naravno, na poslu tipkovnice djelatnici mogu birati samostalno, uglavnom u tehnološkim tvrtkama po svojim preferencijama, dok se mnogi na poslu jednostavno moraju prilagođavati. Nažalost, mnogi ne razumiju važnost individualnog izbora, a slično je i s monitorima i računalnim miševima. Iako se ne čini na prvi pogled važnim, dobra periferija može značajno usporiti ili ubrzati rad. Mi smo prošlog tjedna upoznali zanimljivu tipkovnicu Wireshark GK 1925 Spartan. Tipkovnica nije pune veličine, a dizajnom na prvi pogled asocira na računalno igranje. Naime, vidimo kako se na njoj ne nalazi numerički dio, što gamerima neće predstavljati nikakav problem. Kako je težina tipkovnice svega oko 700 grama, očito je kako će mnogi gameri rado nositi i na omiljena druženja, a obzirom kako se radi o mehaničkoj tipkovnici, koje su odlične za brzo tipkanje, Wireshark GK 1925 Spartan mogla bi biti pravi izbor za administrativna zanimanja. Tipkovnica zaista pruža odličan mehanički osjećaj tipkanja. Izrađena je od metala i kvalitetne plastike, a tu su plavi prekidači, RGB boje s 10 programiranih efekata i sve u svemu radi se o ponajboljoj tipkovnici u svojoj klasi. Naravno, voljeli bismo kada bi svi poslodavci, bez obzira o strukturi vlasništva svoje zaposlenike, konzultirali o izboru računalne periferije, o monitorima, tipkovnicama, miševima, čime se značajno utječe na kvalitetu rada i zdravlje zaposlenika.